Esselamu alejkum, dragi učenici drugoga razreda. Dobrodošli u još jednu video lekciju iz islamskog vjeronauka. Moje ime je Meliha Hasanović i ponovno ću biti vaša vjeroučiteljica. Danas ćemo govoriti o odjeći za namaz. Prije nego počnemo, molim vas pripremite bilježnicu za vjeronauk i pribor za pisanje kako biste mogli zapisati sve što je potrebno. Prema potrebi zaustavite snimku, određene sadržaje pogledajte ponovno ili riješite zadatak. Do sada smo naučili da svaki dobar posao počinjemo bismilom. Tako ćemo i ovaj sat započeti učenjem Bismillahirrahmanirrahim, što na našem jeziku znači u ime Allaha milostivog, samilosnog. Ako me budete pozorno i pažljivo slušali, nakon ove lekcije moći ćete razlikovati propisnu odjeću od nepropisne za namaz, zapamtiti dovu prilikom odijevanja na arapskome i hrvatskome jeziku i izraditi od papira prikladnu odjeću za namaz. Dragi učenici, rekli smo da je jedan od uvjeta za ispravnost namaza biti propisno odjeven. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Lijepo se obucite kad hoćete molitvu obaviti." Za namaz oblačimo najljepšu odjeću. Odjeća muslimana ne smije biti uska, kratka i prozirna. Naša odjeća uvijek treba biti lijepa, čista i uredna. Posebno smo u namazu obvezni propisno se odjevati, jer tada stojimo pred svojim gospodarom. Ženske osobe dužne su pokriti cijelo tijelo osim lica, šaka i stopala, a muškarci trebaju biti pristojno odjeveni. U nedostatku odjeće najmanje trebaju pokriti tijelo od pojasa do ispod koljena. Dragi učenici, pred vama je zadatak. Pogledajte slike i odaberite odjeću u kojoj možemo klanjati pazeći na postavljene kriterije: da je odjeća pristojna, čista, da nije uska, kratka i prozirna. Pažljivo pogledajte sličice i razmislite. Pogledajte dječake na slici i razmislite: zadovoljava li odjeća ova dva dječaka kriterij trećega uvjeta za namaz, koji glasi biti propisno odjeven? Događa li se da ljudi klanjaju nepropisno odjeveni? Jeste li to ikada primijetili? Sljedeći put, kad ćete ići u džamiju na namaz, promatrajte kako su ljudi odjeveni. Lijepo je znati dovu prilikom odjevanja. Dova prilikom odjevanja glasi: Elhamdulillahillazi kesani haza ve rezakanihi min gajri haulin minni vela kubatin. Što na našem jeziku znači: hvala Allahu koji me odjenuo ovom odjećom i koji me opskrbio bez moje pomoći i moći. Zaustavite video i zapišite u bilježnicu dova za odjevanje i prepišite Elhamdulillahillazi kesani haza wa razaqanihi min gairi haulin minni wala kuvvetin i prijevod: hvala Allahu koji me odjenuo ovom odjećom
i koji me opskrbio bez moje pomoći i moći. Dragi učenici, razmislite kako se za namaz odjevamo i kakva naša odjeća treba biti. Nadam se da znate kakva naša odjeća treba biti. Naša odjeća treba biti čista, uredna, komotna i lijepa, a ne smije biti prozirna, nečista, tjesna i imati sliku na sebi. Rekli smo da za namaz oblačimo najljepšu odjeću. Dragi učenici, zajedno ćemo riješiti zadatak o propisnoj odjeći za namaz. Djevojčica na slici sprema se za namaz. Pomoći ćemo joj pri odabiru propisne odjeće. Djevojčica mora pripaziti da njena odjeća ne bude prozirna, tijesna, nečista ili da ima na odjeći sliku živih bića, čovjeka ili životinje. Djevojčica je odabrala dugu i lijepu haljinu za namaz. Razmislite, može li djevojčica u ovoj haljini klanjati? Što mislite? Naravno da može, jer ovako odjevena je spremna za namaz. Ako djevojčica odabere majicu bez rukava, može li ovako obaviti namaz? Ne može, jer smo rekli da ženske osobe moraju pokriti cijelo tijelo osim lica, ruku do šaka i nogu do članaka. Sada je odabrala hlače i majicu. Što mislite? Može li ovako odjevena klanjati? Razmislite. Ne može, jer smo rekli da odjeća ne smije biti tjesna, već mora biti komotna. I na kraju, za ženske osobe potrebna je marama da bi ispravno obavile namaz. Još jednom ćemo ponoviti da su ženske osobe dužne pokriti cijelo tijelo osim lica, šaka i stopala, a muškarci trebaju biti pristojno odjeveni. Najmanje trebaju pokriti tijelo od pojasa do ispod koljena. Pred vama je kreativni zadatak. Za ovaj zadatak potrebne su vam škare, flomasteri ili bojice i papiri u različitim bojama. Dizajnirajte propisnu odjeću za klanjače. Napravite odjeću i lutku od papira i odjenite je za namaz. Nakon što ste napravili zadatak, pogledajte prijateljev uradak i stavite X na odgovarajuće mjesto. Napravio je odjeću i za muškarca i za ženu. Žena može klanjati u ovakvoj odjeći. Muškarac može klanjati u ovakvoj odjeći. I sva odjeća koju je napravio može poslužiti za namaz jer ispunjava islamske kriterije. Došli smo do kraja još jedne video lekcije. Nadam se da vam je bilo lijepo i zanimljivo sa mnom. Nemojte zaboraviti da u namazu trebamo biti propisno odjeveni. Dragi učenici,
Veselim se i radujem našem novom susretu, a do tada, esselamu alaikum.